Ima li šta od toga? Sad da nije radila kamera, ne? Ali ja sam mislim da ćemo prekinu snimanje kad sam gađu koksa, ali ovo dobro, dobro izdržaj. Yes. Idemo. Pozdrav glad, dragi gledatelji, dobrodošli u prvu epizodu Be Connected Cinema da, da. Podcasta, evo vidite već da smo u Kinu, e, već gosta ne moram ni najavljivati, najavljuje se sam Kokicama, to je ni manje ni više nego osnivač jedne od prvih PR agencija u Republici Hrvatskoj, Krešimir Macan, kreše dobra večer, Dobar već smo počeli ovaj rad Kokicama, A treba ih toplesuje šteta ne iskoristiti. Pa evo tema zapravo večerašnjeg našeg razgovora su mladi politika, kako znate, neću niti pretpostaviti da ne znate. E, iduća godina nam je super izborna. Imamo parlamentarne izbore, imamo predsjedničke izbore za EU parlament, ali jedan problem se nekako konstantno provlači kroz sve naše izborne godine, a to je mala izlaznost i generalno, a pogotovo mlađe populacije vidite li vi možete li identificirati neki uzrok tome Pa izlaznost je ok, nije, nije premala. Dakle s obzirom da imamo više ovih birača onda ne može biti veća jer ne, i postoji birači koji neće nikad izaći. Tako da mislim da je ovo sve što je iznad 50% posto u redu u koroni je bilo nešto, nešto ispod 50%, posto ali opet kažem kad se računa vjerojatno bi došla na pedeset dakle dok god iznad 50%, pola biračkog tijela izaći to je, to je ok ispod već onda dobijete de facto vlast, a da imate ispod 20% glasova okupno na državnoj razini, što je loše. Mladi ne izlaze zato što ih niko previše ne poziva da izađu na izbore. Zadnja kampanja za mlade koju sam gledao bilo je 2000-te tako da baš specifična kampanja za mlade e, tako da to nedostaje nedostaje ta pristup mladima a, a generalno se ne zove ljude na izbore a ako se mlade danas na što vas tu, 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 tu zadnju generaciju z i ostale ovaj jednostavno nećete izaći nitko vam nije objasnio važnost toga vama je dobro ovako živite kod roditelja od trideset ništa vam se ne mijenja i, I nama super e, sad se u biti već preskočili nekako moj slijed plan događa, ali super. E, rekli ste sami, mlade se ne targetira. Sad mi možemo ulaziti u razloge kome to odgovara i zašto, to ćemo nekako zaobić. Ne znaju, nije, ne bih čak rekao da, da ne žele nego ne znaju. Uopće se kampanje radi loše. Tako da najnormalnija segmentacija da imaš, ono, imaš normalnu kampanju i kampanju za mlade jer su mladi uvijek bili zahtjevni, ali što će ti, što će jedan radi kampanju za mlade kad ih je izgubio? Dakle, njegovo biračko tijelo starije. Možemo jedno radilo kampanju za mlade, oni isključivo radi za mlađe i most. Dakle, oni su ti koji privlače eventualno te nešto više mlađe publike, hadeze još ima mlade kod sebe i onda nema potrebe kao radi posebnu uh, ovaj, kampanju za mlade, jako mislim da bi trebalo. Jednostavno smo izgubili taj, uh, ne znam, poriv da se radi kampanja za mlade. Ali nekako, zar ne bi oni trebali biti glavna skupina, ciljana, jer svi nekako slušamo cijelo vrijeme... Jeftinije je dobiš na... umirovljenika, najjeftinije dobiš umrljenika. Ko će vas uloviti? Znači da... novci sve da, u... U... Ma nije nego, govorimo o investiciji, jel tako? Uh, uh, baš je bilo negdje dana prodana konferencija, da je kaže, puno ti bolje investirati u nego koji je već kupio nešto, nego traži novoga vi ste novi birači vi završite osamnaest godina napunite 18 godina na prvi put treba glasat treba za treba s prvo naš, za rukicu izvuć treba vam se svidjet dodvoriti do, do a ne bakice ide se ti samo kažeš dođe bakica i je, pita ili je je franjo živ razumiješ i zaokruži hadeze nju je lakše, lakše dobit, to je taj vicer onda e, e. ali to je opet bar kako ja vidim dosta kratkoročna strategija od svih jer činjenica je bir, općenito kao društvo starimo Uh, mladi sve manje izlaze, to jest ne izlaze, stariji nažalost umiru, za još, ne znam, tri, četiri kruga, ko će onda izlaziti? E, onda, bez ne, Neće biti tri, četiri kruga, dogod će se ono trenutku revolucija da će se ti mladi pobuniti, jer ako im ne budu obraćali pažnju, onda će oni skrenuti pažnju na sebe što je već bilo neka situacija. Dakle, u jednom trenutku kad ti previše ignoriraš određenu publiku, onda ta publika uzme stvar u svoje ruke, pa i smo imali živi zidi, smo imali pernara. Znači, pojave se neki ljudi koji onda povuku to obiračko tijelo sebi, pa možda naprave darmar. mar. Ali, recimo, STP je najbolje osjetio taj, to za mladih, njima se dogodilo možemo. Možemo, znači, u biti mladak SDP-a se prebacio. Sve mlade, mislim, mlad, potencijalne mlade birače većinom prebacio sebi, nadprosječno ima tu skupinu onu najmlađu, mm -hmm. naj, to možemo imati po svim istraživanjima zašto jer su krenuli kao aktivisti, radili su ono na terenu, ajmo popraviti i onda svak mlad hoće se uključiti ne, bilo tko mislim, muško, žensko, svi hoće napraviti, ne znam, da je čišća okolina, reciklirati zeleno. Dakle recimo što je specifičnost mladi, da sad apsolutno su ono kao osvećeni oko tih zelenih politika. I sad, god bude pričao o tim zelenim politikama može privući eventualno mlade, to jedno možemo raditi, a nitko drugi ne. Je li, je li to zapravo baš tako, znači dosta se e, ba što ste rekli zelene politike održivosti i to dosta se to možda medijski možda stvarno gura kao nešto ekstra bitno mladima dok s druge strane evo ja prvi iz vlastitog iskustva sa fakulteta iz svojih krugova i sve nekako mi je veći dom da mladima to zapravo nije toliko zanimljivo više su ono pasivni prema tome ok to je sve lijepo krasno ali nek to neko drugi radi. Pa ovo su istraživanja koje su ustvari, znači vjerojatno i u Hrvatskoj i okolo se radi, jer sva istraživanja koja se sada rade u EU se radi i u Hrvatskoj. Dakle ako neko istražuje tipa neki ovaj, EU barometar istražuje ponašanje navika mladih onda uključuje i Hrvatsku. Tako da ako su izašli takvi neki rezultati temeljni su na nečem ne piše se članak napamet. Ja e, ali činjenica recimo da mladi će će te pitati koliko si odgovoran u poslovanju i ostalo, nećete tek tako lako podržati kao što bite prije, znači brand, brand se mora ući pod kožu i bit prihvatljiv, biti bit moderan baš kažem, zelena ovo što kažu sad SCG, ona svaki svi kriteriji, recimo zanimljivo pitanje, ovaj, jedna od stvari koja vas određuje baš tipa i oko investicija su pitali da li želite kompaniju koja poštuje te kriterije ili vam je svejedno? Znači kojima ajmo reći koja će bolje zarađivati, dakle vamo interes za radi no, e, a, ili jer firma koja poštuje sve te principe ne može biti tako profitabilna kao neka koja ne poštuje. Da, ali to donosi neku drugu vrijednost, možda i profitabilnost na puno duže staze, jer mlađe generacije, što ste sami rekli, su puno sklonije biranju tvrtki i brendova u biti, koje imaju udrživost i zeleno u svom to, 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 su, to su rekla ta istraživanja. Dakle, i onda tko ima zelene politike može privući mlade. Um, jeste vi čuli jednu politiku tu od uh, bilo koje stranke, znači možemo i krenuti sa tim zelenim politikama za Zagreb i tu je dobio. I, i, ne znam, u Pazinu je dobio i nešto su aktivisti zeleni u, na drugi način u Puli. To su jedna tri mjesta gdje, gdje imaju. Ali tu su oni dobili mlade, ali nisu uspjeli to proširiti dalje. Ko na Hrvatskoj razini govori o ne znam, ekološkoj poliprivredi, mislim svim tim nekim novim Evo, mi se tek sad radimo solare, a žena, o, zemlja smo s najviše sunce, sunca, sunca energije. I radimo i po Zagrebu gdje je oblačno. Ma, e, i takve neke stvari. Dakle, mogla je cijela Dalmacija biti već godinama na solaru, i pa bi imali onda još ekstra zaradu od sezone. Ne? I bilo bi svima bolje, ali dok mi dođemo kako bi sa svim u biti na starost auta je 15 godina, tako da čini mi se da tako i za svim nekim trendovima jedno 15 godina naša država dobro kaska. Ali da se vratimo na našu tu temu politike i samih političara, e, je li možda mladi da su, koliko god da su nezainteresirani, da su možda zapravo i zasićeni? Jer na političkoj sceni, uz neke blage promjene naravno, i dalje nekako uvijek imamo ista lica, bar je tako nekakav dojam, da uvijek imate istih, sad ću reći, broj deset ljudi koji su tu, a ostali sve neko ako i dođe to je na neka mala vrata ili jako brzo nestane ili je li možda vrijeme za nekakvu smjenu generacija jer dosta se recimo sluša na mladima svijet ostaje, ali kao stari nikako da ga predaju, mladi nikako da dobiju taj svijet. Ali sad su na vlasti mladi koji su bili prije 20 godina klinci, dakle, ili prije 10 godina čak su bili klinci, dakle, Peđa, Grbin, nije tako, nema tako puno godina. Problem je što su ljudi razoštili, Davor Bernardić, on je bio, ili tako, predvodio koaliciju prije 4 godine, to su ti bili mladi, i sad je teško očekati da došli još neki mlađi. Zašto? Jer su ovi razočarali jer su od njih se očekivalo puno, pa se pokazalo u da se nije puno toga promijenilo, da su samo zauzeli te pozicije, ali da je, da je način rada ostao uglavnom, uglavnom isti. I cijela je priča o tome da nitko, dakle vi recimo ne gledate televizije većinom, vi gledate video, gledate ovaj, YouTube, video na razne naštine, ali ga ne gledate na televiziji, gledate ga na televizoru, ali ne gledate na HTV u nekoj komercijalnoj televiziji. video ono na zahtjevu. Video na zahtjev, ono video nefekcij, na zahtjev da, e, ali, ali i ovi drugi video, sad gledate preko ovih društvenih mreža. Mm -hmm. E, gdje vam se tu neko obratio s nekim problemom, gdje vam je neko nešto ponudio, gdje vam, gdje, gdje, koji policija priča s vama uopće, osim Pernara? Ono, Pernar ide po srednjim školama i ona radi darmar, ne? I di ga to dovede? Ha, pitanje li, on je, on već nije, on je prokazan, on, nije, on je bio novo lice prije osam godina, nije sad više novo lice, tako da pitanje je li uspjeti, ali, ali on, on jedini svača da recimo tu ima nešto za ribanje. Pa to, to se slažem. Ide sa jedinim. prvim, ide, zašto? Zato što su ti first time birači koji su tek napunili 18 godina i buntovni i malo naivni, pa ih se onda može obraditi. Da, da ih... Nije puno lakše dok stariji koji su imaju utakmice u nogama i u biti iskustva, to jest naslušali su se i političkih obećanja i sve, možda znaju realno šta mogu očekivati. Ma, i samo da je ovaj, recimo, neko ko, ono, koji je pri kraju faksa već drugačije razmišlja nego neki koji je brucoš, koji je tek upravo 18 godina pa još je na maturi, pa tek dogodno opisuje fakultet. To su još jednostavno djeca, ali imaju pravo glasno. Šaljeli, kad smo se dotakli Pernara, on je zapravo super primjer toga. Takvi njegovi istupi i općenito naši na, na političkoj sceni ekscesi, i tako nazvat, ovi čak karikirani nastupi, ja ću se usuditi reći, E, Šalje li to možda mlađoj generaciji nekakvu poruku neozbiljnosti? Znači, ovi ljudi su na vlasti, oni nas vode, upravljaju budućnosti našom u navodne znakove, a dozvoljavaju si takve neke stvari. Je li to možda u mladih izaziva nekakav revolt, nekakav prkost, ne želim dati svoj glas tako nekome, ne želim uopće izaći na takve izbore, kad mi je to izbore? Ali odnosno na ono što vi konzumirate svaki dan, taj sabor, ta politika, to je vama smrtno dosadno, ono, cringe, ne? Pa. i onda ko, ko će to gledat uzmiš, ko to vi, ajde dajte mi neku mladom tko gleda sabor nađite mi ga s povećalom ono. dakle nema on, oni ne, ne pričaju na formate koji su vama prihvatljivi dakle to što oni pričaju pričaju kod da pričaju kineski e, i, i vas to ne zanima jer realno nemate problema u ovim godinama koji je problem nekoga posla ima sad je li tako hoćemo možda... Može se u republici pa pa to razine. onda imate onda imate e, ovaj četiri godine studirate, besplatno studiranje, ono, uvjeti za ono, menze i ostalo su dosta povoljni, dakle, živiš Bog. I, što, ti, I, zašto bi, znači, neko te treba motivirati na neku temu? Koja bi to bila tema? Pa to je ono što smo rekli malo prije, u biti govori se da je zeleno ta tema i sve, ali moje neki dojan, ne, Mladi su osjetljiviji, ali to niko nije pokrenuo. Znači, mladi postaju osjetljiviji od starih. Ajmo, mi smo, dakle, mladi, lakše će mlade biti motivirati, to je činjica da će biti motivirati po toj temi. Ako treba izaći protestirat, da se nešto ne napravi, mladi će vam izaći na tu temu. Eto, to je taj. Ali neće, nije to njima prvo ali se lakše ih angažirati na toj temi. Je li to onda nekakav artistički prosjed, samo ono prosjed radi prosjeda, da možemo reći da smo prosjedu, ali bez nekog većeg cilja? N nisu oni organizirani, mislim, niste vi organizirani, vi reagirate ono ad hoc i i jer smatra da to, to ispravno i nemate, niste odgojni da morate biti pristojni uvjetno Znači ako treba nekome pokazati prst, pokažete prst, ne u smislu negativno, nego, n, nego ne psovke, nego da ako, se treba suprotstaviti, vi ćete se suprotstaviti. Nemate taj hemog da ne bi se mi išli nešto. Dakle, postoji ta snaga kod mladih kad ih se usmjeri da naprave dar mar. Mislim, pa najbolje pogledajte s onim koji usmjeravaju. Očito neko usmjeravaju i koji viću za dom spremni, pa to nisu naučili onaj sami od sebe, tako? A znači, ono. neko radi s njima, neko ih odgaja, eh? Možemo to i malo banalizirati, monkey see, monkey do. Pa zato kažem, ali neko očito prenosi to, tako? U školi ih nisu učili da, da viću za dom spremni, to sam siguran, ne? Eh? Pa nadamo se da nisu, bilo bi ja, po programu jako programu roše. nisu, e? Eh? A, znamo svi kako je naše školstvo. E, imaju li mediji utjecaj na to? Pa imaju, zato, zato što ako su mediji, mediji su postali, klasični mediji su postali, prvo, njim, vama su dosadni, a onda pokušavaju vam biti zanimljivi i pokušavaju se možda i približiti, pa onda idu slijedi društvene mreže, a ta bitka je izgubljena i onda postaju brzi, senzacionalistički i onda ulaze u taj krug gdje dodatno gube kredibilitet, gube, gube tako da je veliki problem uopće što će biti s tim, s tim, s tim ove, mainstream medijima. Mislim najčitaniji je, je portal u Hrvatskoj indeks, znači nisu ovi, ne stoje ovi loše glavni mediji iza njega, ali de facto indeks na način na koji radi očito privlači i najviše mladih. Jasno. Amo onda nekako što bi se moglo napraviti, znači što bi u biti obje strane trebale napraviti, što bi političari trebali napraviti da aktiviraju mlade i što bi mladi osim tog nekog očitog izlaska na izbore, trebali raditi? Pa, vrlo jednostavno. Za mlade bi trebalo napraviti isto što, radimo za sve druge. Napravite istraživanje, napravite fokus grupe, vidite koji su problemi mladih, testirate poruke, vidite hoće li to proći i onda, onda napravite kampanju s tim porukama. Plus, imate posebnu kampanju za, za izlaznost. Dakle, ja u ovom trenutku da me neko pita zašto bi nek, nekakav mladi čovjek izašao na izbore ove godine, ja ne znam odgovoriti. Nije, ja ne znam. Zašto bi. Evo, da li vi znate zašto bi vi izašli na izbore, osim da ste odgovorni. Pa evo, ja recimo mogu jedinu iz svog primjera govoriti, građanska dužnost i nekako osjećam zapravo odgovornost prema svim... Ali to je odgoj, ali to je odgoj. Dakle, ideš iz odgoja, ali nema motivacije, kada kaže fo, moram izaći jer hoću nešto promijeniti. Dakle, nije, nije se stvorila atmosfera neka za promjenu ili da s tim glasom možeš nešto napraviti, nije se pojavio neko ko kaže ja ću s tim glasom nešto napraviti u saboru, da vas pozove. Dakle, mi ne, nemate jednostavnu motivacije. Ovi neki drugi imaju, neko hoće zadržati pozicije, neko hoće ostati na vlasti, neko hoće, e, e, most hoće ostati u opoziciji, a, jer oni samo žele kritizirati HDZ, jer e, teško da čiči svikom u koaliciju. Dakle, svaki od njih postoje ciljeve. I onda biraju s kojom će publikom doći. Do onih, nažalost, mladi su tu najrijeđi naj, naj izbor. Onda možemo biti s tom mišlju i porukom i završiti. E, dragi političari, targetirajte mlade, aktivirajte ih, a mladi, ne čekajte političare nego nađite sami motivaciju i napravite ono što treba. Ovo je bila još jedna epizoda Be Connected podcasta, Be Connected Cinema podcasta. Vidimo se uskoro. Ako vam se sviđa ovo što radimo, podržite naš rad. Like, share, subscribe. Pozdrav.